upravo smo predali našu kandidacijsku listu za europarlamentarne izbore. Sad ćemo naravno i predstaviti sve naše kandidatkinje i kandidate. Evo, ali prije toga dozvolite mi da kažem da vjerujemo, a zapravo od nacionalnih parlamentarnih izbora smo i poprilično sigurni da na ovim izborima Možemo postaje i europarlamentarna stranka, odnosno da ćemo imati zastupnike u Europskom parlamentu, te da će naši zastupnici u europarlamentu biti dio grupacije zelenih. Nakon prošlog ciklusa izbornog za europarlament, prvo pojačanje europskih zelenih koje će doći iz Hrvatske i mislimo da je naravno to izuzetno važno. Evo sad da počnemo, dakle, sa nositeljima liste i drugim kandidatima. Nositelj liste je Gordan Bosanac, diplomirani inženjer fizike i magistar ljudskih prava. Dakle, on se već izuzetno dugi niz godina bavi europskim politikama, bilo kroz civilno društvo, ali isto tako najviše, rekla bih, kroz njegov angažman u toku pristupanja Hrvatske Europskoj uniji, kada je izuzetno puno radio na monitoringu zaštite ljudskih prava, ali isto tako cjelokupnog poglavlja 23. Također u suradnji s udrugama sudjelovao je, i to s udrugama iz čitave Europe, odnosno čitave Europske unije, sudjelovao u izradi takozvanog mehanizma uvjetovanja koji danas Europskoj uniji omogućuje da može blokirati sredstva iz europskog proračuna onim zemljama članicama koje krše osnovna načela vladavine prava, i to je inače izuzetno važno da takav mehanizam postoji kako standardi vladavine prava ne bi padali ispod razine onog što su bili uvjeti za ulazak u članstvo. Također, najviše se bavio od pitanja posebnih tema politikama vezanim za migracije, radio je na brojnim pojedinačnim slučajevima, od slučaja stradanja male Madine, kojeg se vjerojatno svi sjećate. Gordan je upravo vrlo aktivno radio na tome da na kraju krajeva i dođe do presude Europskog suda za ljudska prava kakva je bila, ali isto tako moramo reći da je taj slučaj rezultirao i monitoring mehanizmom kršenja ljudskih prava na vanjskim EU granicama kakav danas imamo. Također radio je na predsjedanju Republike Hrvatske Europskom unijom, dakle u toku predsjedanja, i koordinirao aktivnosti civilnog društva vezanog za to predsjedanje i stekao veliko iskustvo, naravno, upoznavanju EU institucija. Evo, malo više sam rekla o Gordanu, jer mislim da mnogi možda ne znaju taj njegov background. On je također sukoordinator u stranci suradnje sa europskim zelenima i radio izuzetno puno, naravno, na pristupanju Možemo europskim zelenima. Evo, kao što ste čuli, Gordan će biti naš nositelj liste za Europski parlament, ujedno i glasnogovornik stranke i dosadašnji politički tajnik, donedavno politički tajnik saborskog kluba. A sljedeća na listi će biti Jelena Miloš, koja je isto tako dosadašnja, a i potvrđena na ovim izborima kao saborska zastupnica stranke Možemo. Jelena Miloš je inače živjela i radila u Briselu, upravo je tamo se i obrazovala, završila je magisterij političke znanosti na sveučilištu ULB u Briselu, a inače je radila upravo u sindikalnoj središnjici jednoj sindikalnoj središnjici u Briselu, tako da je radila upravo na socijalnim politikama, na politikama rada, i pored toga naravno ima obrazovanje u Hrvatskoj na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Ono što bi još istaknuo jeste, kao i Gordan, se bavila upravo međunarodnim odnosima ispred stranke Možemo. U Saboru je bila članica odbora za europske politike, što je isto tako bitno za ovu poziciju, budući da mi računamo da i Gordan i Jelena budu u Europskom parlamentu. Te isto tako je zajedno sa Gordanom ključni kontakt stranke Možemo sa Europskim zelenima i bila je članica radne grupe za pisanje izbornog manifesta cijelih europskih zelenih, znači cijele grupacije europskih zelenih za predstojeće europarlamentarne izbore. Evo, treći po redu na listi je Vedran Horvat, inače sociolog i bivši novinar Vjesnika sa magisterijem u području ljudskih prava i demokratizacije.
Mnogi koji ga znaju i znaju njegov rad, znaju da se programski i organizacijski više desetljeća bavi upravo zelenom politikom kroz domaće i međunarodno djelovanje. Od 2000-ih, dakle i to ranije 2000-ih, surađuje sa velikim brojem europskih zelenih stranaka, pa onda i sa Europskom zelenom strankom i zelenim zastupnicima u Europskom parlamentu. Sigurno je inače jedan od kandidata koji možda najduže vremena izravno surađuje sa Europskim zelenima. Isto tako, dakle, zadnjih 10 godina radi kao upravitelj Instituta za političku ekologiju, obrazovne istraživač za političku ekologiju i posebno se bavi temama klimatske pravde, energetske tranzicije, zajedničkih dobara i javnih usluga. Također, od 2005. do 2015. godine djelovao je kao direktor Heinrich Bell Stiftunga u Hrvatskoj i naravno član je i suradnik brojnih europskih instituta i fondacija. Evo, Vedran je zaista, ja bih rekla, jedan od naših kandidata najupućenijih upravo u zelene politike i politike vezane za klimatsku pravdu na europskoj razini. Evo, sljedeći na listi je Rada Borić, koju isto tako ne treba puno predstavljati, koja je bila isto tako i saborska zastupnica Nove ljevice i Možemo, koja je gradska zastupnica naša u gradskoj skupštini, koja je, kao što znate, jedna od najpoznatijih aktivista za žensko pravo u Hrvatskoj, ali isto tako i šire. I bila je baš potpredsjednica European Women's Lobby, tako da je i kroz tu organizaciju sudjelovala u brojnim parlamentarnim raspravama u Europskom parlamentu i jedno vrijeme je provela u PIXSELL-u. Isto tako ima široko obrazovanje, bila je i Fulbright stipendistica, tako da ona će se svakako, teme na koje bi se ona fokusirala su različite, znači ljudska prava, svakako prava manjina, borba za rodnu ravnopravnost, ali isto tako i teme vezane uz migracije, vezane uz strane radnike, vezane uz ljudsku sigurnost, vezano uz antifašizam i naravno još jednom rodnu ravnopravnost. I evo još jedne zastupnice iz prošlog saziva, ali potvrđene i za ovaj saziv Sabora, to je Urša Raukar-Gamulin. Uršu svi znate, pa je sigurno ne treba posebno predstavljati, ali evo reći ćemo da osim što je naravno zastupnica u Saboru, ona je u Hrvatskoj jedna od sigurno najpoznatijih glumica, ali isto tako aktivistica vezanih za kulturni sektor, za obranu javnih dobara i za rodnu ravnopravnost. U Saboru bavila se i pitanjima pravosuđa i ljudskih prava. Tu si Marta, koja je magistrirala povijest umjetnosti i slavistiku na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i aktivna je upravo različitim kulturnim organizacijama već niz godina. Radi, znači, u studentskom centru na programima kulture. Inače je vodila naravno i niz kulturnih projekata. Vijećnica u Vijeću gradske četiri Trešnjika Sjevera, ali isto tako i naša gradska zastupnica u gradskoj skupštini grada Zagreba. Teme s kojima se Marta najviše bavi su naravno kultura, ali isto tako i stanovanje, koje znamo da je jedan od najvećih trenutnih problema, posebice za mlade u Hrvatskoj, ali isto tako i ljudska prava i prava manjina. Evo, posebno mi je drago da na našoj listi se nalazi Jagoda Munić. Jagoda je magistrica zaštite okoliša i diplomirana inženjerka ekologije. Ima više od 25 godina iskustva rada na zaštiti prirode, okoliša i održivog razvoja, a zadnjih 7 godina radi upravo na praćenju europskih politika zaštite okoliša, klime, poljoprivrede i energetike te održivog razvoja. Radila je upravo u Briselu, odnosno na liniji Zagreb-Brisel kontinuirano i vodila je zapravo program i organizaciju, jednu od krovnih organizacija Europske unije u području civilnog društva upravo za zaštitu okoliša, prirode i održivi razvoj. Sljedeća na listi je Dušica Radočić, koja nažalost nije mogla biti s nama na ovom predaji lista, koja je još jedna dugogodišnja aktivista za zaštitu okoliša i vodila je udrugu Zelena Istra. Bila je predsjednica gradskog vijeća dok se nije počela boriti za Lungo Mare, pa je onda maknuta kao predsjednica gradskog vijeća u Puli i sada je vijećnica u gradskom vijeću Pule ispred Možemo. Isto tako, brojno međunarodno iskustvo u zaštiti okoliša, brojno provedeni europski projekti,
posebice iz, iz prostornog planiranja, iz ekoloških ljudskih prava. Isto tako, pored saborskog rada, on je zastupnik i u gradskoj skupštini i zaista jedan od članova koji na brojnim tematskim poljima unutar stranke radi na razvoju našeg programa. Damir Bakić je eto i na listi za Europski parlament. Evo s nama je tu Borna, tu si Borna, dođi malo bliže. Borna Lozo koji je član naše grupe mladih, Možemo imamo i grupu mladih koju ste vjerujem vidjeli dosta u kampanji za parlamentarne izbore. Znate da smo imali jednu nositeljicu za listu za dijasporu koja isto tako bila iz grupe mladih. Borna je psiholog koji je se isto tako obrazovao uglavnom i dosta živio u inozemstvu, tako da naravno da govori onda i dosta stranih jezika. Aktivisti u brojnim bio organizacijama civilnog društva prije nego što se i u studentskim prije nego što se angažirao u politici u Možemo, a od europskih tema prvenstveno se bavi temama razvoja lokalne demokracije te isto tako integracijskom i migracijskom politikom. 11. na listi je naš koordinator lokalne grupe Možemo Rijeka, Nebojša Zelić, kojeg također već poznajete, inače profesor i predaje filozofiju politike na Filozofskom fakultetu u Rijeci i u svom se radu najviše bavio temama važnim u kontekstu Europskog parlamenta i to temama poput društvene pravde, klimatske pravde, etike migracija i pitanjem sekularizma. Utemeljitelj je Centra za studije mira i konflikata i unutar tog centra pokrenuo je i projekt građanskog odgoja u srednjim školama, koji evo danas provode i grad Rijeka i grad Zagreb, tako da evo možemo reći da još jedno pojačanje na ovoj listi. Evo i na počasnom zadnjem mjestu, kako se kaže, je naša Ivana Kekin, koja je naravno i dosadašnja i nova, opet potvrđena saborska zastupnica ispred Možemo, koja je liječnica, koja je doktorica znanosti, psihijatrica i primarno se, kao što znate, bavi temama zdravstva, odnosno zdravstvene politike, sa naglaskom na mentalno zdravlje djece i mladih, a isto tako se bavi posljedice ljudskim pravima, a napose pravima žena, te pravima LGBTIQ osoba. Evo, to je naša moćna lista za Europski parlament i veselimo se kampanji, veselimo se da razgovaramo o europskim temama, o zastupanju Hrvatske u Europskom parlamentu, a opet u okviru vrijednosti koje čine zapravo Europsku zelenu grupu i zato smo i kao Možemo podsjetit ću ove godine u Lyonu sa rekordnim brojem glasova izabrani gotovo jednoglasno zapravo u Europske zelene primljeni. Tako da veselimo se tome.